Do sada smo koristili kopačicu samo za prekopavanje, odnosno frezanje vrtnog dijela. Ove godine sam želio ručno prekopati ili ti zaštihati vrt, ali kad sam vidio da sam nakon 2 sata prekopao samo 19 kvadrata, shvatio sam da će mi za cijeli vrt trebati više od 2 tjedna. Bacio sam se u traženje jednorednog pluga koji će odgovarati za naš model kopačice. Pošto je sa njom u paketu došao samo plug koji služi izradi kanala za sadnju krompira, trebalo je nabaviti neki jednoredni plug koji će nam pomoći u oranju. Cijene su se kretale od 40 eura za rabljene do 80 eura za nove plugove. Ali jednog dana sam naletio na plug za 40 eura sa uključenom poštarinom. Sad ide onaj strašni dio. Da li će dimenzije prihvata biti dovoljne? Uzeo sam pomično mjerilo i obavio mjerenja. Kao što vidite, original plug je širok 40 mm i debel 12 mm, dok je prihvat novog pluga širok 38 mm i debeo 11,5 mm, što je dobra vijest jer će novi plug stati u prihvat freze. Kao što vidite u priloženome, na kopačici je sve dosta klimavo, pa sam odlučio koristiti M10 čaraf sa pločicama sa vanjske strane, ali i jedna pločica s unutarnje strane kako bi umirio klackanje pluga. Uz to je trebalo pritegnuti i ostale šarafe na kopačici kako bi učvrstili plug. S obzirom da nemam iskustva s oranjem, ne znam da li je položaj pluga bio dobar. Možda je trebalo podesiti kut, a ako netko od vas zna kako treba biti plug namješten, slobodno podijelite sa nama u komentarima. Prije oranja sam zaboravio da treba promijeniti prihvate s gumenih kotača na metalne i sva sreća što sam ponio ključeve sa nama, jer inače bi to bio pravi gaf. Nakon promjene kotača na red je došlo prvo oranje. Prva traka koja bi trebala odrediti daljnji tijek oranja. Sve je krenulo glatko i lagano, ali sam onda shvatio da nešto nije u redu. Krenuo sam s krive strane, pa sam se vratio po istoj traci i zatim krenuo u drugu stranu. Debatirao sam da li da krenem od sredine prema van ili da krenem s vanjskih strana prema unutra. S obzirom da ove godine želim promijeniti dimenzije gredica, smatrao sam da nema veze kojim smjerom krenem. Oranje po postojećim gredicama je bilo dosta lako, ali kad sam krenuo orati dijelove koji su prethodni sezona bili namijenjene za hodanje, to je bilo dosta teško i tu je trebao veliki napor da kopačica uspije odraditi posao. E sad, da li sam orao preduboko ili su mi kotači išli prebrzo, to ne znam jer nemam iskustva s oranjem. Kad smo tek bili kupili oranicu i kad smo naručili oranje, ujedno i jedino oranje cijele oranice, traktor se dosta mučio sa prolaskom kroz neke dijelove. Od cijelog vrta nisam preorao samo 3 gredice, jer na jednoj je luk, na drugoj češnjak, a na trećoj jagoda. Na nekim dijelovima je bilo strašno teško napraviti prvi prolaz, jer je zemlja još uvijek dosta puna korova, odnosno onih debelih korijena koje se nikako ne mogu riješiti osim uz sakupljanje ili čupanje cijelog korijena. Jer ako ostane samo i najmanji dio, on izbaci stabliku i opet se širi. Zbog toga sam razmišljao da pređemo na no dig, odnosno na uzgoj povrća na vrtu gdje nema prekopavanja, kako bi sa vremenom zadušili to korijenje i kako bi radili na samoj strukturi tla. Ali za sad još uvijek nemamo kapacitete za proizvodnju dovoljne količine humusa kako bi to uspjeli. Uglavnom, to je tema za neki drugi put. Što se tiče oranja, uspio sam preorati gotovo 300 kvadrata za oko 2,5 sata, što je vremenski odgovaralo 19 kvadrata prekopano ručno. Sad ćemo ostaviti zemlju tako tjedan dana i onda ću ju usitniti kopačicom. Ako mene pitate, vrijedilo je dati 40 eura i obaviti posao za manje od 3 sata. Istina da je bilo naporno i fizički iscrpljujuće, ali ne približno teško kao 2 tjedna svakodnevno kopati po 2 sata.
Na kraju hvala vam na pozornosti. Ako vam je bio video koristan, molim vas da me nagradite sa jednim lajkom. A ako želite, možete i podržati kanal tako što se pretplatite na njega i kliknite gore na zvonce kako bi dobili obavijest kad sljedeći put objavim neki video. Do sljedećeg videa, lijepo vas pozdravljam. Pozdrav!